Zvijezda naziv je za najstariji i središnji dio grada Karlovca, takozvanu Karlovačku tvrđavu izgrađenu u 16. stoljeću. Riječ je o fortifikacijskom sustavu karakterističnog šesterokrakog oblika. Tijekom vremena tvrđava je dograđivana i razgrađivana, pa tako danas tek pomnim gledanjem možemo naslutiti njezin nekadašnji oblik. Arheolozima i povjesničarima ona je vječna inspiracija za istraživanje. Tako su prije pola godine, prilikom velikih infrastrukturnih radova, otkriveni neki nepoznati detalji iz njezine povijesti. Zna se odavno da postoji ovdje Karlovačka zvijezda i njeni povijesni slojevi, jer ona nije jedan samo povijesni sloj. Kad je ona počela, kad bi se počelo graditi krajem 16. stoljeća, odavno da ona imala brojne preinake, zemlja krije neke slojeve koji nisu na planovima. I sad, zahvaljujući jednoj ogromnoj investiciji nekako Karlovca 2, kompletne infrastrukture grada Karlovca, mi imamo priliku istraživati dva ulaza u grad. To je onaj tamo na gradskoj straži i ovaj ovdje. Iza mene vidite zapravo posljednju fazu istraživanja, ovaj prethodni krak smo već prošli i tu nam je zadatak bio dokumentirati što više arheoloških slojeva i nalaza vezanih za riječka vrata. To su inače najmlađa vrata koja su otvorena u zvijezdi u 19. stoljeću. I naišli smo odmah na početku na kameni završetak, odnosno početak mosta. Ispod riječnog mosta nije tekla rijeka, nego je on premošćivao šanac ispunjen vodom koji je branio grad. No uz njega pronađeni su i drugi zanimljivi objekti. I onda smo naišli na nešto vrlo interesantno. Primijetili smo da se radi o nekakvim podzemnim prostorijama. I eto, kolega Čulig je zaključio da je to nešto što se zove kaponir. Kaponir, opekom zidani i nasvađeni prostor uz most u kojem su bili smješteni vojnici, nalazio se pred ravnim potezima bedema između dva bastiona. Ovi vrijedni nalazi, uz koje su pronađeni i novovjekovna keramika, stakleni predmeti i novac, bit će temeljito dokumentirani, zaštićeni geotekstilom te zatrpani. Kada stručnjaci završe istraživanje, elementi će se spojiti te odlučiti na koji će način biti predstavljeni u prostoru. Karlovac je jedinstven upravo po zvijezdi, jednoj od tri zvjezdolike renesansne tvrđave u Europi. Prezentacija njezinih slojeva bit će zasigurno prvorazredna kulturna i turistička atrakcija.